Na prvi pogled dan u Vrbniku kao i svaki drugi, no nije ni izbliza tako. Općina Vrbnik prema posljednjem popisu stanovništva ima točno 1227 stanovnika. U posljednjih 14 dana ima ravno 50 zaraženih, što je bio dovoljan znak općinskom načelniku da među prvima u Hrvatskoj proglasi lockdown. Prije 10 dana došlo je do eskalacije virusa, te i sam načelnik odležao koronu. Prvi dan izlaska iz kuće i prvi intervju. Trenutno imamo sigurno 35 zaraženih i jednostavno bili smo, ajmo reći, na neki način prinuđeni da počnemo sa nekim mjerama, tako da smo evo zadnje uveli, pa ne bih rekao da je to baš lockdown, ali evo preko nacionalnog stožera dobili smo odluku od jučer koja je danas na snazi, znači gdje se zatvaraju svi kafići i restorani, isto tako obustavljaju se služenja svetih misa na području cijele općine i isto tako pogrebi unutar obitelji. Zabrane, svjedoče na mještani, nisu nikoga iznenadile. A što preostaje nego sjeći krakove i pokušati 10 dana napraviti to. Dakle, ja to podržavam, ne mogu drugačije. Dinko 80 i Luka 77 su rođaci, ali na distanci. Mi moramo i bliže biti. Znamo da nismo zaraženi. Izdržat ćemo valjda neko vrijeme, čekajmo. Dođemo malo van na sunce, jučer je bilo otvoreno, danas više nema i bježimo od grupe ljudi. Ovako 2-3 se nađemo koji se znamo. A apsolutno sve zna i poznaje vrbnički župnik kojemu je zabranjeno služiti misu. Ja prihvaćam ono što kompetentni za to odlučuju, ali mi je malo bilo zasmetalo to što su mi i pozivi telefonski koji su bili sa svih strana domovine, a čak iz Afrike, kolega koji je išao u misije, pita kako to da je u jednom Vrbniku se prvi put u povijesti, proljeće i sada, dakle to je, da se zatvaraju i crkve. O svemu je obavijestio 900-tinjak župljana. Facebook je danas sredstvo komunikacije, a knjige podsjetnik na povijest. Gospod zdravlja za mještane Vrbnika ima itekako veliko duhovno značenje. Sagrađena je 1859. godine nakon što je kolera poharala mjesto i od tada nikada nije bila zatvorena. 161 godinu kasnije zatvorio je koronavirus. I tako su mještani sami sebi u čas zahvale sagradili crkvu, čija se vrata zatvaraju do daljnjega. Protiv virusa se ne možemo s ničim boriti. Sve što je, je ako uspije dobro, ako ne tako. I onda sam mislio, ako ima dobrih ljudi, mislim dobrih po tome da osjećaju tu potrebu, zašto ne njima pustiti uz sve mjere predostrožnosti da budu i u crkvi. Evo, to je jedini moj stav. A ne da sam protiv svih ovih drugih ograničenja i svega, ali evo, kad je tako, prihvatio sam. A svoju ulogu prihvatio je i poštar Anton, koji je za sada brži od korone. Želim biti izoliran. A vidim po internetu da je katastrofa. Znači, ono što imam napraviti, napravim, ne družim se, ne ulazim u kafiće, u kuće, u ugostiteljske objekte. Ja sam čovjek od šume, bavim se sa lovom, tako da ja u šumi sigurno neću dobiti koronu. A da se korona neće dobiti ni u hotelu, garantira Josip. Vrbnik, prezentiran kao žarište virusa, donijelo im je veliku štetu. Vinotel Gospoja, dobili ste recepciju. Dobar dan, izvolite. Iza izvolite slijedi otkazivanje rezervacije. 22 sobe s pogledom, neko će vrijeme ostati namištene. Nažalost, evo, od jučer, kako je nastao taj lockdown i kako je ošlo u medije da smo kao mini žarište na otoku Krku, za ovaj vikend smo trebali imati nekih 70% popunjenost u hotelu Gospoja. Ali nažalost, evo danas već još evo, baš ovim putem već dobivam informacije da nastupaju i otkazivanje, tako da smo sada vjerojatno pali na neke dvije sobe. Kavu je u Vrbniku nemoguće popiti. Zatvoreni kafići i ugostiteljski objekti još će neko vrijeme biti podsjetnik na nesretnu 2020. godinu. No ovom paru na dva kotača vrbnički lockdown i ne smeta previše. Sa skuterom putujemo otokom, prekrasno je, stigli smo do Vrbnika i jako je lijep povijesni gradić. Iskreno ne bojim se korone, oprezan jesam, ali samo Bog zna što će biti. Nosim masku kada je potrebno, ali bitno je da je Hrvatska otvorena i da nam je dozvolila ulazak.
No Hrvatska se sutra nakon ponoći zatvara, ili barem onaj dio koji prema stručnjacima širi zarazu. S kojim rezultatom znaćemo nakon 21. prosinca.